Danas je u pokretu više ljudi nego ikada prije. U potrazi su za mirom, sigurnošću i boljim životom. Dok su mnogi samo u tranzitu, dio migranata odluči se za Hrvatsku kao svoj novi dom. Od 2015. godine kroz Hrvatsku je prošlo oko 800.000 migranata, od čega je međunarodnu zaštitu zatražilo 12.259, te odobrenu međunarodnu zaštitu ima 1.018 osoba. Najveći broj migranata smješten je u Zagrebu, koji je kulturno, znanstveno, gospodarsko, političko i administrativno središte Republike Hrvatske. Trenutno je u Zagrebu smješteno oko 350 osoba s međunarodnom zaštitom. Nakon Zagreba, najviše osoba kojima je dodijeljena međunarodna zaštita smješteno je u Sisku, multikulturalnom gradu bogate povijesti koji se nalazi u središnjoj Hrvatskoj. Trenutno je u Sisku smješteno 46 osoba kojima je dodijeljena međunarodna zaštita, dok ih je u zadnjih nekoliko godina kroz Sisak prošlo 100-tinjak. Kada se tražiteljima međunarodne zaštite ona dodijeli, prvo im se pomaže u rješavanju smještaja. Danas smo na konferenciji u gradu Sisku predstavili rad Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje, posebice dio koji se odnosi na smještaj osoba sa odobrenom međunarodnom zaštitom u Republici Hrvatskoj. I ovdje se sad nalazimo na adresi Božidara Špišića 19, gdje smo sa partnerima iz nevladnih organizacija i predstavnicima grada Siska obišli jedan stan koji je obnovljen sredstvima AMF. We have this small apartment here on the fourth floor, so we will take two elevators, maybe two or three times. Model stambenog zbrinjavanja koji provodi Republika Hrvatska putem Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje je svakako prihvatljiv i može poslužiti kao primjer za stambeno zbrinjavanje u drugim zemljama Europske unije. They put some, you know, carpets, some flowers, like welcome, some balloons. One touch. Yes, the one touch that when a new neighbor comes to feel comfortable, you know, to see welcomed, you know. I'm a friend with them. I was also a refugee from the Bosnia in the early 90s, and I know all the stuff. Naš ured je vodeća institucija za provedbu smještaja osoba sa odobrenom međunarodnom zaštitom i kroz Europski fond AMIF smo obnovili 64 stambene jedinice u suradnji sa Ministarstvom unutarnjih poslova, a na području grada Siska smo obnovili i opremili 20 stambenih jedinica. Naravno da surađujemo sa jedinicama lokalne samouprave, sa nevladinim organizacijama, jer to je jedan proces kompleksan koji mi uspješno provodimo, ali bez pomoći nevladinih organizacija, drugih institucija involviranih u ovaj proces, to ne bi bilo moguće. Centar za kulturu dijaloga u svom programu rada s osobama u pokretu između ostalog provodi projekt Novi susjedi, uključivanje osoba sa odobrenom međunarodnom zaštitom u hrvatsko društvo. Time centar izravno pruža pomoć svim osobama u Republici Hrvatskoj koje mi volimo zvati našim novim susjedima. Našu pozitivnu priču u doprinosu procesu integracije podržava Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Hrvatske kao tijelo nadležno za proces odobravanja međunarodnih zaštita i tijelo koje potiče integraciju počevši s političko-pravnom dimenzijom integracije. Kad govorimo o osobama s odobrenom međunarodnom zaštitom, osnovni uvjet je stjecanje azila, koje odobrava Ministarstvo unutarnjih poslova. Nakon toga rješenje o pravu, kao što sam već rekao, donose nadležni centri za socijalnu skrb. Naš prirodni suradnik je Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje s kojima obavljamo niz predradnji do trenutka preseljenja iz prihvatilišta za tražitelje azila i do njihovih novih domova, te potpomažemo sam proces preseljenja i potom pratimo i potičemo uključivanje naših novih susjeda u njihova nova okruženja. Svi oni koji su se uključili u program za tražitelja azila, oni nakon što završi proces od strane Ministarstva unutarnjih poslova, u slučaju kada im se odobri azil ili supsidijarna zaštita, imaju pravo na 2 godine besplatnog smještaja. Imamo par slučajeva gdje su obitelji nisu se mogli integrirati, socijalizirati u roku od 2 godine, to se radi većinom više članova obiteljima, pa će se raditi izmjena zakona,
ali u pravilu dosta njih je u potrebi za daljnim smještajem više od 2 godine. Kad se korisnicima utvrdi pravno stambeno zbrinjavanje, naš ured dobije ta rješenja, mi to u vrlo kratkom roku stambeno zbrinjavamo, ovisno o obitelji, sastavu obitelji, to su u većini stambene zgrade kojima raspolaže Vlada Republike Hrvatske putem našeg ureda. Zadnji primjer, kad dobili smo rješenje, u roku od 5 dana je useljenje bilo, tako da je vrlo brzo to. To u praksi izgleda tako da kada se osobi odobri međunarodna zaštita i kada se ishoduje identifikacijski dokument, odnosno dozvola boravka, pomažemo joj pri predavanju zahtjeva za ostvarivanje prava na besplatno 2-godišnje stanovanje u Centar za socijalnu skrb. Kada korisnik zaprimi rješenje o odobrenju stambenog zbrinjavanja, u vrlo kratkom vremenskom roku Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje pripremi odgovarajuću stambenu jedinicu. U većini slučajeva se to radi o stambenim jedinicama vlasti Republike Hrvatske kojima upravlja ovaj ured. U manjem dijelu se radi o privatnim stanovima, ali smještamo na području cijele Republike Hrvatske, imamo raspoložive opremljene stanove, tako da s tim nemamo problema. Stambene jedinice kojima država raspolaže su u pravilu pogodne, znači prvo se gleda koji je brojčani sastav obitelji pojedine, sukladno tome se određuje kvadratura pojedinog stana kako bi svako imao svoj životni prostor, tako da radi se u većini o stambenim jedinicama u stambenim zgradama. Rijetko kad imamo i obiteljske kuće, to se radi u privatnim najmovima, kad su baš više člane obitelji, imali smo par slučajeva takvih. Po zaprimanju službene informacije o terminu i lokaciji useljenja, prvo obavijestimo osobu s odobrenom međunarodnom zaštitom te pristupimo organiziranju prijevoza osobe. Iako je stan u koji će se osobe useliti opremljen osnovnim stvarima potrebnim za početak stanovanja, Centar za kulturu dijaloga taj dan useljenja ga oplemenjuje detaljima koji će stvoriti jednu ugodnu, opuštenu atmosferu, da se osoba osjeća dobrodošlom u novu zajednicu i da se zaista osjeća kao u svom domu. Neki detalji poput torte, ručka, prigodnih poklona, pa i dekoracija koja izražava dobrodošlicu, sitnice su koje vrlo pozitivno utječu na njih, uklanjaju jedan prirodni strah od nepoznatog i potiču nastavak razgovora na jednoj prijateljskoj razini. Taj prvi dan useljenja često spominju kada se prisjećamo dana dolaska u Sisak, ističući koliko su im te male geste psihički olakšale useljenje, te kako su se tada po prvi put nakon dugo vremena osjećali važnima i dobrodošlima. Te pozitivne povratne reakcije i nas potiču da svaki put proces useljenja obogatimo nekom novom idejom, ali nas isto tako na jednoj ljudskoj razini podsjećaju koliko je u stvari malo potrebno da bi se osjećali sretnima i zadovoljnima. Ja sam Emre, dolazim iz Turske, živim u Sisak. Drago mi je. U početku sam boravio u kampu u Zagrebu. Jedan dan su me nazvali i rekli da ću se preseliti u Sisak. Sada u Sisku živim oko 1,5 godine. Svako jutro ja idem u kafe bar da popijem kavu, malo idem šetati jer ja vidim puno za kompitura i puno sjedim. Kada sam ja došao u Hrvatsku, na online tečaj sam unaprijediti svoj znanje i sada radim kao software test engineer. Kada su mi javili da sam dobio stan u Sisku, ja sam bio jako sretan jer ću dobiti moj vlastiti dom. Kada sam se selio autom, su mene dovezli u Sisak. U stanu su me dočekali sa burekom, kolacima i popili smo kavu. Osjećao sam se kao da sam došao kod obitelje. Poslije su me svaki dan vodili oko moje boravišne, iskaznice i ostali dokumenta, ali sam im rekao, samo mi pokaže jednom i onda ću raditi sve, sam da brže učim. E tako je bilo.
Danas ja sam rješavam svoje stvari. Nakon useljenja i pomoći pri rješavanju osnovnih administrativnih koraka, započinje proces integracije u punom smislu te riječi, a prvi korak u tome je učenje hrvatskog jezika. Pučko otvoreno učilište Zagreb se skoro 115 godina bavi primarnom obrazovanjem odraslih osoba. Neki od naših polaznika su osobe u nepovoljnom položaju, poput osoba sa invaliditetom, dugotrajno nezaposlenih osoba te azilanata. Stoga smo ponosni što smo realizirali, još uvijek realiziramo nekoliko projekata upućenih na azilante i njihovu što bržu i uspješniju integraciju u hrvatsko društvo, i jedan je učenje hrvatskog jezika za strance u sklopu projekta AMIF koji provodi Ministarstvo znanosti i obrazovanja, i u sklopu tog projekta smo hrvatskom jeziku podučili više od 100 polaznika u 30 skupina, ne samo u Zagrebu, nego i u Kutini, Karlovcu, Slavonskom Brodu, Lipiku i Rijeci. I tu nam je Isusovačka služba za izbjeglice bila od velike pomoći u motivaciji tih polaznika. Da bi nekakav kompletni integracijski proces bio uspješan, Isusovačka služba za izbjeglice to ne može provesti sama. Mora to raditi sa nekakvim određenim ustanovama edukacijskim. Mi smo zajedno sa obrtničkim učilištem ili još bliže sa pučkim otvorenim učilištem provodili projekte Europskog socijalnog fonda, gdje smo zajedno sa njima radili osposobljavanje osobama koje je odobrena međunarodna zaštita za određena neka zanimanja koja su u tom trenutku bila deficitarna na našem tržištu rada. Tako da smo mi kao Isusovačka služba za izbjeglice radili svojevrsnu nekakvu regrutaciju izbjeglica, imali nekakve prve inicijalne sastanke sa njima, objasnili projekt, objasnili cijeli proces i objasnili rezultati koji se mogu tim projektom, tim procesom postići. Tako da smo uspješno unazad zadnje dvije godine preko 80 osoba kojima je odobrena međunarodna zaštita prekvalificirali u nekakva zanimanja, gdje je jedan dobar dio tih osoba našlo posao vrlo brzo nakon samog osposobljavanja. To je projekt financiran iz Europskog socijalnog fonda, jako uspješan projekt u kojem su 40 azilanata i stranaca pod supsidijarnom zaštitom se osposobilo za razna deficitarna zanimanja, za kuhare, soboslikare, frizere, računalne operatere, prije toga prošavši edukaciju iz hrvatskog jezika. Evo, to je još jedan projekt kojim se ponosi. On je vrlo bitan dio gdje smo mi to ugradili, da tako kažem, u te projekte je bio hrvatski jezik. Hrvatski jezik koji je dosta velika barijera u Hrvatskoj, s obzirom da je dosta kompleksan, gdje smo mi u svaki projekt stavili prvo da svaka izbjeglica, svaka osoba koja je odobrena međunarodna zaštita mora proći od 80 do 100 sati hrvatskog jezika sa naznakom na to zanimanje za koje se prekvalificira. Tako da ima nekakav taj vocational training, vocational language, još bolji kako bi kasnije na praksi i u poslu mogu biti kompetentniji sa svojim kolegama. Pa mislim da je to, da su svi ovi projekti ponovljivi u bilo kojem gradu Europe. Dakle, ako imamo ustanove koje mogu pružiti kvalitetno obrazovanje tim ljudima, prvenstveno osposobivši da uopće mogu komunicirati na hrvatskom jeziku, a onda i ponuditi im sve ono što je u tom trenutku u toj zemlji potrebno. Dakle, neka deficitarna zanimanja. Projekt Centar za integraciju stranaca je projekt koji projekt građanskih prava Sisak provodi od 1.1.2021. godine. Cilj je projekta pružiti jedan sveobuhvatni model permanentne podrške strancima u Republici Hrvatskoj. Što se tiče hrvatskog jezika, tečaj smo provodili sa osobama pod međunarodnom zaštitom u Republici Hrvatskoj, odnosno sa osobama koje imaju odobren azil. Tečaj je trajao od lipnja do listopada, odnosno 96 sati. Tri puta tjedno smo ga provodili u tom razdoblju. Nastavu smo održali online zbog epidemioloških mjera prvenstveno, a i s druge strane zato što je bilo nešto korisnika uključenih i iz Zagreba, pa da onda možemo svi zajedno pratiti. Program koji sam zacrtala na početku na temelju procjene nakon prvog tjedna i se morao prilagođavati njihovom znanju i promjenama korisnika. Tako da smo zaista se potrudili da
ne idemo sad po onome što smo zacrtali, nego da individualiziramo tu poduku da bude zaista korisna onima koji su u tom trenutku na satovima. Tako da smo zaista maksimalno pokušavali i pozivati ih, podsjećati, slati materijale. Materijali su konstantno dostupni i sada, znači, a mislimo da smo im dali uvid u osnove hrvatskog jezika, gdje su dobili zaista osnovnu gramatičku podlogu i osnovni vokabular za temeljne životne situacije, kao što su, ne znam, snalaženje na kolodvoru, u prometu, nazive obitelji, komunikacija s prijateljima, komunikacija na putovanjima. Dakle, nekakav osnovni vokabular oni imaju iz ovog usmenog predavanja, ali i da danas se mogu poslužiti njime na Google disku i može im postati izvor informacija za pripremu polaganja certificiranog tečaja. Svoju potrebu. Linet. Ona je zaista maksimalno sudjelovala u našoj nastavi, isto tako od početka. Čestitam. Domaći Sišćani će znati, znači, knjiga o Želimiru Janešu. Dakle, poklanjamo dio hrvatske, odnosno sisačke umjetničke povijesti. Tako da, evo, nadam se da ćeš naučiti i da ćeš zbog toga i ostati u Hrvatskoj. Želim vam da učite hrvatski jezik i dalje, da ga sve manje smatrate teškim, jer zaista on je jedan od najljepših jezika na svijetu. Hvala. Hvala. Ja mislim da je jako važno učiti hrvatski jezik kako bismo se brže prilagodili. Hrvatski je meni malo težak, gramatika nije lagana. Ja još nisam jako dobar, ali trudim se svaki dan učiti nove riječi. Družim se sa Hrvatima, imam susjeda, ona se zove Nada. Mi popijemo kavu i malo pričamo. Imam prijatelje i Tomislav u Zagreb, mi igramo zajedno nogomet. Ja odam u grad na tržinu i razgovaram sa ljudima. Pitam kako se neke stvari kažu, ili kad ja odam na šišanje učim hrvatski jer moram razgovarati sa ljudima. O, abla, bok! O, da, ne bra, šta ima je bra? Ništa, kako si, dobar si? A, dobro, hvala, zima, ha? A, ovo, vjerojatno. Jučer je bilo gore, ali... Da. Koji to bla bla, kaže mene? Mandarina ili mandelina, kako kaže? Turska. A, od Antalija? Ne znam, može. Evo, vi tu na deklaraciji zapisali. Da, troj Turska. Nemam. Nemaš crtu, a dobro, ali kad ovo ne ide, znaš, baš je priroda na razdjeljak. Evo, tako ti lijepo stoji. Evo, izvolite. Svakoj osobi koja dođe na teritoriju Republike Hrvatske je potrebna stalna, odnosno permanentna pravna podrška. Potrebna je psihosocijalna podrška iz razloga što znamo iz kojih zemalja dolaze, iz kakvih uvjeta i s čime su se borili prije dolaska na naš teritorij. I dakle, riječ je i o ovom tečaju hrvatskog jezika koji smo provodili, a bez kojeg ta integracija zapravo nije moguća, jer se oni bez znanja hrvatskog jezika ne mogu snalaziti u našoj administraciji, ne mogu se sporazumijevati sa našim institucijama i ne mogu, dakle, bez toga provoditi dakle, svoj integrativni proces. Dakle, Pučko otvoreno učilište korak po korak je nevladina i neprofitna organizacija koja niz godina surađuje sa gradom Siskom i sa gradskom upravom. I ono što mi radimo, dakle, usluge i aktivnosti koje nudimo, možemo podijeliti možda na dva dijela i tako ih je najlakše razumjeti. Jedan dio aktivnosti odnosi se na ponudu stručnih usavršavanja za odgajatelje i učitelje, odnosno za sve one koji rade s djecom. I ono što nekoliko godina, dakle, provodimo na području grada Siska je jedna usluga, mi ga zovemo Centar
igre Krenimo zajedno. To je neformalni centar u koji radi dva puta tjedno i on okuplja roditelje i djecu koji dolaze u centar igre, naravno igrati se kao što kaže samo ime, ali i provoditi različite neformalne aktivnosti, družiti se i ono što je bitno, unutar centra igre postoji knjižnica igračaka gdje svako dijete koje je član centra igre može besplatno posuditi igračku dakle, na dva tjedna ili duže ako je to potrebno. Pogodnost centra igre i knjižnice igračaka za djecu marginalizirane skupina je u tome što je to siguran i privlačan prostor gdje se djeca mogu doći igrati sa drugom djecom kao i sa svojim roditeljima. U tom istom centru, odnosno u knjižnici igračaka, roditelji mogu dobiti informacije o odgoju djece, njihovom zdravlju, učenju, te mogu susresti druge članove obitelji i različite stručnjake. U centru se radi, znači, na interakciji djece i odraslih i protiv svih, znači, razlika i pristranosti. Stvara se povjerenje, međusobno uvažavanje i razumijevanje. U samom centru kroz igru dijete stvara zapravo svoj vlastiti svijet. Svijet u kojem ono igra glavnu ulogu, gdje je daleko od svih i gdje će sam odlučivati o pravilima igre. Djetetu treba stvoriti uvjete za igru, ponekad i sudjelovati u igri, poticati ga i biti strpljiv. Isto tako, u rad knjižnice su uključeni i djeca azilanti. Uređuju knjižnicu, pomažu kod upisivanja novih članova i, znači, na raspolaganju su im igračke i za posudbu i da se mogu igrati u razredu u koji idu. Inače, dijete igrom stječe samopouzdanje. U centru igre daje se potpora djeci u razvoju i učenju, a razvijaju odgovornosti prema sebi i okolini. Održava se kvalitetna komunikacija, toplo ozračje te obiteljska povezanost u zajedničkom druženju i igri. Ono što je cilj stručnih usavršavanja je u stvari unapređenje kvalitete rada vrtića i uglavnom vrtića i škola na način da oni postanu u stvari inkluzivno, višejezično, multikulturalno okruženje za svako dijete i njihovu obitelj. Kroz edukacije i mi voditeljice postale smo kompetentnije, emocionalnije, kreativnije, informiranije i ambicioznije. Zbližila sam se s tom djecom, s tim roditeljima, ušla sam u bit njihovog razmišljanja, njihovog života. Oni su se otvorili, znači, prema meni i ja prema njima. Evo. Gradsko društvo Crvenog križa Sisak u suradnji s Ministarstvom unutarnjih poslova i UNHCR-om provodi program psihosocijalne pomoć i zaštite tražitelja međunarodne zaštite. Sve provedene aktivnosti finansirane su kroz projekte Europska unija, Fond za azil i migracije, a dijelom i od strane grada Sisak. Gradsko društvo Crvenog križa Sisak pruže pomoć i podrška u vidu organizacije odlaska ljudima pod međunarodnom zaštitom na liječnički preglede, pomoć roditeljima u odgoj i obrazovanje njihove djece, prikupljanje dokumente osobama pod međunarodnom zaštitom, te pružanje komunikacijske i druge socijalne podrške u komunikaciji sa mjerodavnih institucija. Davanje informacije u traženje zaposlenja i pomoć i podrška tijekom ostvaranje prava iz sustava socijalne skrbi. Vrlo je važno istaknuti kako smo osnovili koordinacijsku skupinu koja čini predstavnici civilnog društva, državnih institucija koji su u direktnom kontaktu sa osobama pod međunarodnom zaštitom. Ova koordinacijska skupa održava sastanak jedanput mjesečno sa ciljem razmjena iskustva, rješavanje određenih poteškoća vezanih uz unapređenje integracije. Što se tiče jednog velikog dijela našeg rada, to su naravno volonteri, gdje zajedno sa volonterima pokušavamo napraviti puno posla zapravo, gdje zajedno i sa nekim fakultetima mi u JRS-u imamo i svojevrsno mentorstvo,
gdje neki određeni studenti dolaze kod nas i odrađuju svoju praksu vezano u svoj kolegi, u svoj fakultet koji pohađaju, gdje zapravo moram reći da JRS, ovaj centar za integraciju SOL, radi 6 dana u tjednu, 5 dana rade djelatnici, da tako kažem, a 6. dan rade volonteri. Volonteri dolaze, imamo koordinatoricu volontera koja zajedno sa drugim volonterima i djecom, školskom djecom, znači djeca koja pohađaju 5. i viši razred osnovne škole, te srednju školu ili fakultet, zajedno rade njihove domaće zadaće, referate, lektire ili već gdje zapne, kako bi se to reklo. Znači, bilo to matematika, fizika, biologija, gdje zajedno, naravno, pokušavamo tu djecu, koja zapravo moramo i priznati, ono, vrlo jednostavno i vrlo brzo uđu nekakav taj integracijski proces, vrlo brzo nauče jezik, ali ono, škola je škola, škola je obavezna, školu mi želimo i želimo da oni zapravo imaju veći stupanj obrazovanja kako bi kasnije bili što uspješniji naši susjedi. Osim ovog, tu je, vidiš i tamo na ploči, ono, tu se baš uči. Postoji jedan drugi dio volonterskih aktivnosti gdje zapravo volonter odlazi u kuću kod nekoga i zajedno što sa djecom radi školski ovaj edukacijski dio, a roditeljima najviše pomaže vezano uz hrvatski jezik, nekakvo radni zakon o radu, njihov radni odnos i pripremu za posao. Što se tiče usluga, riječ je prvenstveno o pružanju pravne pomoći koja sada, dakle, je upotpunjena sa pružanjem i psihosocijalne podrške. Obzirom da nam je na projektu partner građanska inicijativa Moj grad Sisak, koja pruža psihosocijalnu podršku našim korisnicima, odnosno strancima u Republici Hrvatskoj. Naši novi susjedi u Sisku dolaze iz Sirije, Turske, obale Bjelokosti, Kameruna, Afganistana, Irana i Somalije. A uloga Centra za kulturu dijaloga jeste da pospješuje naše bolje upoznavanje, međusobno razumijevanje, razbijanje predrasuda i građenje povjerenja i prihvaćanje uporabu međureligijskog i međukulturalnog dijaloga. Posredovanje i potpomaganje uspješne integracije kao dvosmjernog procesa koji uključuje izravan rad s osobama s odobrenom međunarodnom zaštitom i provođenje različitih aktivnosti u smjeru senzibilizacije lokalne zajednice u Sisku provodimo kolegica Ivana i ja u formi mobilnog tima Centra za kulturu dijaloga. Volim grad Sisak i ljude, oni su mirni i nasmijani. Meni je bitno da su mene oni lijepo prihvatili i nisam imao ružne situacije sa njima. Nekada odemo na piknik ili sudjelujem u neki tečaj. S našim novim susjedima svakodnevno provodimo razne zajedničke i individualne aktivnosti. Naravno, svaka aktivnost je korak naprijed ka uspješnoj integraciji, a ujedno i prilika da zajedno međusobno dijelimo životne priče, svjedočimo jačanju prijateljstva, humanosti, pomaganja, toplini izgovorenih riječi i jačini istinskih zagrljaja radosti.